Imao bi pitanje u vezi držanja slika na zidu u kući. Naime, poznato mi je da se ne smiju držati kipovi, statue, slike živih bića, ali me zanima da li su dozvoljene, na primjer, slike džamija, prirode i tako dalje. Jesu, rekli smo više puta da ono što je zabranjeno jesu slike živih bića, na kojima imaju ili životinje ili ljudi. Za razliku od slika na kojima imamo džamiju, most, drvo, voće, povrće, znači i tako dalje. Sve te stvari ako Bog da možemo okačiti sebi na zid i ukrasiti svoj dom na takav način. Bitno je da na tim slikama nema, znači nemaju likovi ljudi ili eventualno životinja.